jer Grčani su već 2. srpnja 1991. godine imali zadaću obrane vitalnih gospodarskih i infrastrukturnih objekata sjevernog dijela otoka Krka, vina, rafinerije, Jadranskog naftovoda, Petrokemije, Dina, zračne luke Krčkog mosta i nakon toga odlazak na Ličku bojišnicu u područje Otočca. Sad malo kažemo, volimo reći da su ovo bili neugroženi dijelovi ratom i ratnim razaranjima, međutim situacija na otoku Lošinju je ipak bila malo drukčija, s obzirom da je tamo bio stacioniran jako veliki i u tom trenutku dosta moćni vojno-pomorski sektor Lošinj, a i ratno brodovlje Jugoslavenske ratne mornarice locirano u taktičkoj grupi Rijeka. Međutim, mudrim pristupom, tiho i pomalo, igrom živaca, uspjelo se je da je nada pusti Lošinj bez ikakvih posljedica. Nažalost, smrtno su stradala 2 branitelja na Lošinju i to su jedini branitelji koji su smrtno stradali na svim otocima Jadrana, upravo na Lošinju. Rabljani su imali zadaću obrane Kamenjaka, gdje je bio Odašiljač, te luka Lopar i Mišnjak. Ustroj postrojbe priprema za odlazak na bojišnicu, gdje 18. ako se dobro siječnja prvi branitelji sa Raba odlaze na bojišnicu. Sad Pažani, ovo bi bila malo duža priča, zbog Paškoga mosta, da sad ne odlutamo na tu temu.